Vidi se vršak. S ove strane, da. Pa evo, u suradnji sa javnom ustanovom Natura Histrika u Poreču smo u lipnju ove godine postavili kolektore za mlač periski i sad smo ih nakon 5 mjeseci izvadili iz mora. Rezultat je iskreno nevjerojatan, zaista to nismo očekivali. Do sad samo, a nismo još pregledali sve kolektore, smo pronašli jučer 26 periski koji su već otpremljene u akvari Pula gdje će se oni dalje brinuti za njih i dalje ih uzgajati. A danas evo smo već na brojku od barem 17. Mislim, to je apsolutni rekord na cijelom Mediteranu. Do sad moji kolege sa kojima surađujem iz drugih mediteranskih zemalja su pronašli ukupno 7 periski na 3 lokacije u zapadnom Mediteranu. Tako da je ovo zaista nevjerojatno i evo, niko se ovome nije nadao. Evo, tako da smo stvarno ugodno iznenađeni. E šta dalje s tim periskama? Di one idu? Ove male periske, znači mi ovo radimo prvenstveno zato da vidimo da li još negdje ima odraslih živih periski koje su spolno zrele i koje su se uspjele razmnožiti. To nam je izuzetno bitna informacija i ovo, znači pronalazak malih juvenilnih periski, nam dokazuje da se to još odvija u moru i to je zaista izvanredna vijest s obzirom na cijelu situaciju u kojoj se periska nalazi i trenutno je kritično ugrožena vrsta u Mediteranu. Ove male periske, znači odmah čim pregledamo kolektore, šaljemo isti dan u akvari Pula i oni se dalje brinu za njih u akvarijskim uvjetima, hrane ih i održavaju dalje. To je jako pimplavo. Znači treba biti jako nježan. Su one ko od stakla, a ove drugi organizmi nam ovako malo kompaktiraju te vreće. Tako da treba biti baš... pažljiv. A, i to bih baš mogla biti, tako da... Ne, možete probati tu malo. Mislim, ne skidamo skroz ovu mrežicu, zato što su one jako osjetljive, one se pričvrste za to. Slučajno ozlijediti. Na području Jadranskog mora do sad zapravo nitko još nije pronašao male periske, osim na Brijunima, 3 komada, evo to smo našli prije jedno 2 tjedna i sad ovaj, kažem, broj je zaista nevjerojatan u Poreču i apsolutni rekorder na mediteranskoj razini, gdje su do sada na 3 lokacije u zapadnom Mediteranu pronađeno ukupno 7 periski, malih. Naravno, ja sam asistent, preljevam vodu. Radi. Zato što to je za radio, ali da. A ne, da, skršene, jer su se te vreće toliko kompaktirale, imamo ove druge. Koliko to dugo stoji u moru? Znači od početka lipnja. Znači, 5 mjeseci. I to vadimo prije nekakvih jakih zimskih oluja, ipak da nam to ne nestane. Ali ovo je samo vršak ljušture. Aha, ima i takvih, koje su mali. To nam je sve znak.
Znači, ovi kolektori su bili postavljeni na lokaciju Plićbekarija, tu kraj Poreča, i tu moram isto istaknuti ovu vrlo lijepu suradnju sa Ronilačkim centrom Poreč i gospodinom Milošem Trifuncem, koji je me redovno izvještavao o tome kako su kolektori, da su još uvijek na mjestu gdje smo ih postavili. Svaki put kad bi oni otišli na ronjenje, posjetili bi i kolektore, tako da je to bila i dodatna, ja mislim, atrakcija i za njegove ronilačke goste. A nama je naravno bilo super da nam netko to pogleda i da nam javi šta se dešava sa kolektorima. Cijela ova aktivnost se zapravo provodi u sklopu projekta očuvanja plemenite periske u Jadranskom moru, koje sufinancira Fond za energetsku učinkovitost, a koordinira Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Ovdje na području Istre, evo, ovo radimo u suradnji sa javnom ustanovom Natura Histrika.